Na području Tuzlanskog kantona u 2016. godini taksi djelatnost su obavljala 483 taksi prevoznika sa 607 taksi vozila. Najveći broj taksi prevoznika registrovan je u Tuzli, gdje se djelatnost vrši sa 342 taksi vozila. I ove godine taksi prevoznici dužni su ispoštovati proceduru Ministarstva saobraćaja i nabaviti dopunsku taksi oznaku kojom se potvrđuje legalnost obavljanja taksi prevoza, kao i pripadnost općini na kojoj taksi prevoznik djeluje. Boje dopunskih oznaka ostale su iste kao i 2016. godine, a cilj njihovog uvođenja bio je da se smanji broj nelegalnih taksi prevoznika, što je, kako tvrde u resornom ministarstvu, već dalo rezultate. Egzaktne cifre nemamo, a imamo ovdje svakodnevno u ministarstvu posjetu gdje otkazuju ti nelegalni prijevozi, u stvari, koji dolaze da se registruju, da budu legalni, a isto tako imamo sa terena od legalnih taksista da se oni polako čiste i da im je svakodnevno manje. Jedan od pokazatelja da se broj nelegalnih taksi prevoznika smanjio jeste i činjenica da se u proteklih 10 godina broj legalnih taksi vozila na području Tuzlanskog kantona povećao za više od 100%, odnosno broj taksi vozila se sa 288, koliko ih je ovu djelatnost obavljalo u 2007. godini, popeo na 607 taksi vozila na početku 2017. godine. Na smanjenje broja nelegalnih taksi prevoznika uticale su i izmjene i dopune Zakona o cestovnom prevozu sa povećanim kaznenim odredbama, koji je stupio na snagu 2016. godine. Za fizička lica koja bave se taksi prevozom, a koju nemaju u dopunsku oznaku koju danas ćemo početi sa distribucijom, kazna iznosi od 500 minimalna do 1500 konvertibilnih maraka, znači za fizičko lice koje obavlja taksi djelatnost, a za pravno lice, osim te kazne od 500 do 1500, i odgovorno lice u pravnom licu se kažnjava sa novčanom kaznom u rasponu 200 do 500 konvertibilnih maraka. Kazne neće izbjeći ni putnici koji koriste nelegalni prevoz, te ukoliko se prilikom kontrole nadležnih organa zateknu u takvom vozilu, moraju platiti kaznu od čak 100 konvertibilnih maraka. Građani su i prvi u lancu suzbijanja nelegalnog taksi prevoza, kaže ministar Gluhić. Oni su ti koji mogu da ignoriraju nelegalne prijevoze, a oni su tako vidljivi, ti nelegalni prijevoze, oni su više vidljivi nego ovi što su legalni. Upravo izostanak saradnje sa putnicima problem je taksista iz Kalesije, koji su i prvi dobili dopunske oznake. U Tuzli je nešto drugo. Vi kao novinari, televizija, mediji, vi nećete sjest ko nema obilježa na krovu. U Kalesiji toga nema. U Kalesiji kad bi naišao bilo kamion, a njega što ponče da sjede ovamo. Dopunskim taksi oznakama sprječava se i djelovanje taksiste iz jedne općine u drugoj, za što su također pooštrene kazne, a što je problem prvenstveno Tuzle, kao univerzitetskog i kliničkog centra. Krajnji rok za distribuciju dopunskih oznaka je 20. februar 2017. godine.